Proljetni dio sezone u Supersport prvoj nogometnoj ligi otvorili su na stadionu Ivan Laljak i već dvije zagrebačke momčadi, Jarun i Dubrova Team Kabel. Bio je to susret dviju ekipa, koje su nakon zimskog dijela sezone bile susjedi na ljestvici. Dubrova Team Kabel držao je šestu poziciju, dok se Jarun s tri boda manje nalazio na sedmom mjestu poretka. Obje ekipe su dosta trgovale tijekom zimskog prijelaznog roka. Tako se u prvoj postavi Jaruna, uz Dajčera, Tadića, Halida Algula, Pranjića, Smolje i Ibanjeza našlo petero novih imena. To su vratar Tim Sajko, desni bek Tomislav Grdanić, vezni igrač Emanuel Mađerić, ofenzivni vezni Mohamed Algul i desno krilo Tomislav Turčin. Trener gostiju Krešimir Sunara ipak je odlučio vjerovati igračima koji su i tijekom jeseni bili u klubu. U prvih 11 Dubrova Team Kabel našao se samo jedan novi igrač, mladi Luka Vrbančić. Osim njega utakmicu su započeli Šarkan Josip Palić, Bošnjak Toma Palić, Jakovljević i Kena, Dobrić Pavlović, Juranović i Kekes. Prvo i jedinu ozbiljnu priliku u prvome dijelu gledamo u 6. minuti. Duga lopta pronalazi Josipa Tadića, koji nije bio dovoljno miran i precizan u završnici. Do kraja prvog dijela vidjeli smo tek dva slabašna pokušaja Dubrove Team Kabel. U 19. minuti prijeti Nikola Jakovljević, brani Tim Sajko. A u 38. minuti s distance puca i Luka Vrbančić. I taj udarac bio lak plijen za domaćeg vratara Sajka. Početak drugog poluvremena donio nam je i jedini pogodak na utakmici. Jarun dolazi do vodstva preko Algul specijala. Halid je asistent, a njegov brat Muhamed postiže pogodak u svom debiju za Jarun. Muhamed Algul taj pogodak nije proslavio, jer je u dva navrata nosio dres Dubrove Team Kabel. Na početku drugog dijela za goste u igru ušao 18-godišnji Matija Tunjić. Baš je on u drugom dijelu prvi zaprijetio golu Jaruna. Prizeman udarac u ruke domaće jedinice. Još jedan igrač koji je ušao u drugom dijelu i odradio vrlo dobrih 45 minuta je Borna Bilobrk. Napadač Jaruna bio je prava napast za gostujuću obranu, te osim nekoliko ukradenih lopti zaprijetio i glavom u 65. minuti. Domaćini su ostali zakinuti za kazneni udarac u 68. minuti. Nakon ovog prekršaja dosuđen je slobodan udarac 17 metara. Bilobrk je ponovno u središtu događanja u 74. minuti. Ukrao je loptu, kombinirao s Halidom Algulom, te na kraju pucao pored gola. Situaciju je gostima otežao Ivan Bošnjak u 81. minuti, kada kao posljednji igrač ruši pogađate Bornu Bilobrka. Crveni karton za Bošnjaka, Dubrova Team Kabel mora dalje s desetoricom. U posljednjim sekundama utakmice Jarun je mogao i povisiti svoje vodstvo. Nekoliko je igrača otrčalo u tranziciju. Karlo Mateković odlučio se za udarac kojeg je ukrotio Tin Šarkanj. Završilo je Jarun 1, Dubrova Team Kabel 0. Zaslužena pobjeda domaće momčadi koja je tako stigla do svog 23. ovosezonskog boda. Time se Jarun bodovno izjednačio sa svojim protivnikom iz ovoga kola, Dubrovom Team Kabel. U idućem kolu Jarun će ponovno biti u ulozi domaćina. U Zaprečić dolazi Brsk iz Bijelog brda. S druge strane, Dubrova Team Kabel će u Sigetu ugostiti svog bivšeg trenera, Ivana Božića, i ekipu Vukovara. Tvrda utakmica očekivano, čestitao bi Dubrovi na korektnoj borbi svojim dečkima na izlaganju i na onome što ispunjavali dogovore. Mislim da smo bili dominantni. Kažu mi da su bile ta dva jedanesterca, eto da je možda VAR, možda bi imali ove sezone, još nismo imali jedanesterac ni jedan, ali ovoga, bez obzira na to nismo padali, držali smo ritam. Zamjene su isto ušle sve očekivano dobro i zadovoljan sam. Otvorili smo prvenstvo sa pobjedom. Imamo još jednu domaću utakmicu u petak, opet u Zaprešiću sa Brskom i cilj nam je bio koji sam najavio prije probati pobijediti u te prve dvije utakmice i onda ćemo sigurno biti mirniji za nastavak prvenstva. Malo se osjeća žal za nekakvim boljim rezultatom s naše strane, s obzirom da evo, čestitam Jarunu na pobjedi, zasluženoj pobjedi. Nažalost, mi pogotovo u prvom poluvremenu imali smo 3-4 situacije da zadnji pas gurnemo, da dođemo do završnice. Međutim, u čiste situacije gdje smo išli na 3-1, 3-2 i tu je falo malo koncentracije i to nismo dobro napravili. Nažalost, to nam se osvetilo. Primili smo gol iz jedne tranzicije po izgubljenoj lopti u našoj trećini. I na kraju, evo, realan rezultat. I još jednom čestitam Jarunu.